Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i nije i prisno i vo vijeki vjekova, amin. Jedinorodni Sine i Slove Boži, besmrten si izvoljivi spasenija našego radi. Voplotiti sja ocijatija Bogorodici i prisno Djevi Mariji, nepreložno vočelovječivi sja, raspni sja že Hriste Bože, smrti u smrt popravi. Jedinci svjatija Trojici, sproslavljaj mi Otcu i Svjatomu Duhu, spasi.